Dobar dan. U ovom tutorialu pokazat ću vam kako možete instalirati AnyDesk aplikaciju na vaš kompjuter ili laptop. Za početak upišite u vašu tražilicu Google i zatim u tražilicu upišite ime aplikacije AnyDesk. Kliknite Enter i otvorite AnyDesk. Možda vam iskoče neke reklame, njih slobodno zatvorite. Ovdje na toj stranici vidjet ćete crveni gumbić koji kaže Download Now. Kliknite na njega i aplikacija će se početi instalirati u lijevom donjem kutu vašeg uređaja. Nakon što se aplikacija skinula, što može potrajati nekoliko minuta, kliknite na nju. Kada se aplikacija otvorila, ovdje ćete vidjeti broj svojeg uređaja. To je broj koji morate podijeliti sa osobom kojoj želite dati pristup vašem uređaju. Ako ćete vi htjeti uključiti se na nečiji tuđi uređaj, tada ćete njihov broj ukucati ovdje i na taj način moći upravljati njihovim uređajem.